Evo mene na Kvarneru. Što Volpi poželi, to i dobije. Iako je cifra Matijaža Keka u početku bila malo previsoka za prethodno postavljene standarde NK Rijeke, on je tu. Bivši slovenski izbornik i uspješna trenerska karijera bili su magnet za čelne ljude Skantride. Nakon što je Skorija zatvorio svoje kofere i oprostio se od klupe Riječana, čekalo se samo ono da od Matijaža Keka. I dogodilo se. Da mi je iznimna čast i da sam zadovoljan doći u Hrvatski nogometni klub Rijeka. Što se tiče svega ostaloga, ciljeva, planova i ovo sezonskih težnji NK Rijeke, Kek kaže. Ja sam ubeđen. Ako ne bi bio to ubeđen, ne bi došao. Da se može napraviti posao. Velike su ambicije jer iza toga stoji veliki projekt. I to je onda normalno. Ciljevi kluba su postavljeni. Postavljeni su od samog dolaska nove garniture na čelo NK Rijeke. I vukao je to Skorija nekako, no nije išlo. Svjestan toga, novi trener kaže. Nije lako kroz jednu selekciju postići i rezultat i uz to napraviti i onako igru koju bi svi voljeli, koju bi digla gledalce na noge. Vjerujem da ću isprovocirati i svoje suradnike i igrače da u jednom zajedničkom poslu dođemo do tog uspjeha. A filozofija Matijaža Keka znači da transformacija ekipe mora biti što brža jer... Karakter je sada taj koji će pokazati ko je za projekat, a ko nije. Ono što sada preostaje Keku je... Da što prije svoju ideju pretočim kod igrača i da oni to uzmu, da oni to prihvate i onda ja vjerujem da će biti dobro. Vjeruju u to i čelni ljudi Rijeke, baš kao i vjerna armada. Podršku je dobio, a sad je na redu rezultat i pokazivanje znanja, taktike, igre koja je uvijek bila prepoznatljiva i na neki način specifična za trenera Matijaža Keka. A ostalo vrijeme će pokazati.